Ima nešto u osječkom zraku. Nisu komarci, nešto je više ambrozije nego što treba, ali stvar je u adrenalinu. Pred kraj ljeta u Slavoniju stižu ovisnici o brzini, visinama i vratolomijama, a sve je zakuhalo baš nekoliko osječana. Danas starijih i smirenijih nego prije 10 godina kad im je palo na pamet pretvoriti Osijek u adrenalinsku dolinu. Svake godine je sve veći Pannonijan. Ove godine mislim imamo svih kontinenta vozača, tako da se možemo s tim pohvaliti. Preko 200 natjecatelja. Najdulje je putovao Australac, a najbliži je vozač iz susjedne ulice, ali vide ovi momci svijeta. Već 7 godina otprilike vozim profesionalno i svaki vikend sam negdje drugdje na svijetu, imam takmičenja i te stvari. Ovo je super natjecanje. Tu su i večernji partiji i čini se da cijeli grad živi s natjecanjem. Malo sportova može ovako izbalansirati broj muških i ženskih lica u publici. Ovim posljednjima i oduzimati dah. Mnogi će ovim momcima pozavidjeti na ugledu koji uživaju u ženskim očima. Bolji od nogometaša? Puno, puno, puno bolji. Zašto? Pa zato što su zgodni, broj jedan, interesantni, a mogla bi reći da su i pametni. Napokon nešto malo se maknuti u Osijeku od tipičnog narodnjačkog i ostalog stereotipa. Pannonian Challenge ruši i stereotip o Slavoncima kao najuspavanijima u Lijepoj našoj. Izazov na panonski način u svjetskim ih je razmjerima učinio poznatim ovisnicima ni manje ni više nego o adrenalinu.